Dobro, vi kad budete spremni, samo recite. Spremni, samo recite. Može? Ko smije vama novinarima prigovoriti, znaš? Kako si, reci mi za koga radiš sada? Za Kropex, EPK, taj sve ove sportske jutarnje službe. Ma da, vi ste se ujedinili s njima davno je. Pa evo, dobar dan svima. Zašto sam ja uopće tu? Neko će se pitat šta hoće Mamić, koja je njegova namjera. Ja želim da jasno to definiramo, da ja od 2015. godine, kad sam prvi put uhapšen, formalno nisam član jednog tijela u nogometnom klubu Dinamo i da sam Dinamo morao napustiti u 7. mjesecu 2015. godine. Poslije toga sam bio u ulozi savjetnika, sve dotle dok nije došla pravomoćna presuda, a poslije sam bio u ulozi navijača i prijatelja kluba. Zašto sam sad tu? Pa tu sam jer sam toliko silno zabrinut za onom što se dešava u Dinamu i bojim se da ono što su generacije navijača Dinama sanjale, što smo jednim dobrim dijelom ja i moji suradnici uspjeli napraviti, da će se to nepovratno urušiti i završiti sa nesagledivim posljedicama za naš klub. Formalno mi smo danas lider prvenstva, imamo 6 bodova prednosti u odnosu na drugog pratioca, utakmicu manje, 29. smo rangirani klub u Europi na UEFA-inim ljestvicama, igrali smo vrlo odličnu polusezonu u Europi, igrali smo ligu prvaka, ostvarili smo prihod od cirka 30 miliona eura i kako to sad Mamić odjedanput je tako zabrinut i kako tako predviđa jednu ružnu budućnost kluba navijača Dinama, za kojih navijam ja. Pa vrlo jednostavno. Oni koji ne znaju, podsjetit ću samo da sam ja 71. godine, znači točno prije 52. godine, kročio kao nogometaš na stadion u Maksimiru, došao na probu u Pionire sa mojim starijim bratom Stojkom, koji je 2 godine stariji od mene, koji je igrao u generaciji Zajca, Krančara i ostalih velikih igrača Dinama i bio je jedan od najboljih igrača te generacije, ja bih rekao rame uz rame sa Krančarom i Zajcom, međutim, njegova karijera se nije odvila u najboljem dalje tijeku, iako je poslije igrao i za Hajduk, igrao je sa Žungulom mali nogomet, u Buffalo Stallionsima u Americi, igrao u Kanadi, igrao u Australiji
I mi smo došli u Dinamo, znači 71. Tada se rodio u Zagrebu, u Zajčevoj bolnici, moj brat Zoran. I ja nemam drugog života osim Dinama. 52 godine sam tamo, to je moja ljubav, to je moj smisao, to je moj sve. I dok budem imao zadnju kap krvi u sebi, borit ću se za interese Dinama. Borit ću se da Dinamo bude bolji. Dinamo je sada ugrožen kao rijetko kada. Ja sam rođen 59. Ja sam, pamtim vrijeme Jugoslavije. Cijelo vrijeme sam ovdje prisutan u vrijeme naše države Hrvatske. Rijetko koja situacija me podsjeća na ovu, gdje smo prvi put po meni počeli Dinamo rušiti onako kako se ruše sva carstva i kraljevstva svijeta, a to je iznutra. Dinamo nitko nije mogao srušiti. Nitko, niti politika, niti mediji, niti interesne skupine, niti sportski rivali. Dinamo je opstao. Svjedoci smo što se dešavalo zadnjih 20 godina u Dinamo. Nema sredstva kojim nisu rušili Dinamo, ali on je prkosio i on je išao napred i on je postao jedan monstrum u pozitivnom smislu koji je evo u posljednjih 17 godina je nakupio 16 titula i 16 puta igranja u klubskim natjecanjima najelitnijima na svijetu, Ligi prvaka i Europa Ligi. Svjedoci smo da je jučer svjetlo dana ugledala takozvana kaznena prijava koja je u javnosti prezentirana da je podneseno 49 kaznenih prijava, ali čisto faktografski da budem točan, nije podneseno 49 kaznenih prijava, nego je podnesena jedna kaznena prijava protiv 49 osoba. To je velika, velika razlika. Protiv 45 članova, uglednih članova Skupštine Dinama, od kojih su i neki bivše legende kluba, 3 člana nadzornog odbora i moje malenkosti. Ko je to podigao? Pa neimenovani članovi Dinama. To može biti i Grgo iz ovdje pored sela, pored Mostara, to može biti Stanko, to može biti Marko, ali to su neimenovi članovi kluba. Naravno, ja znam, ljudi u Dinamu zna i svako normalan isključivo je tu kaznenu prijavu formirao, pisao i podnio Krešo Antolić. Ali naravno, kukavica se skriva iza neimenovih članova kluba. Znači, on nastavlja svoju prljavu udbašku policijsku rabotu gdje jednim prljavim metodama istura neke ljude ili kad ono kaže podnešena je anonimna prijava i tako dalje i tako dalje. Ono, da samo još jednu stvar kažemo, malo ću se poslužiti i svojim mobitelom i jednom bilješkom, pa ću vam reći o toj kaznenoj prijavi. Znači, podnositelj prijave su članovi GNK Dinamo. Koji članovi? Dakle, 49 uglednih osoba prijavili su članovi GNK Dinamo. Dakle, ne zna se tko je stvarni podnositelj kaznene prijave. Ja sam rekao Krešo Antolić. Kaznena prijava podnijeta je protiv tebe, to jest protiv mene, i 45 članova skupštine kluba te još 3 člana nadzornog odbora Dinama. Prema Zakonu o trgovačkim društvima, dva najviša tijela u svakoj pravnoj osobi iznad uprave i eventualno izvršnog odbora su nadzorni odbor, članak 465 i drugi Zakona o trgovačkim društvima, i skupština, najviši organ pravne osobe, članak 475 i drugi Zakona o trgovačkim društvima. Dakle, neimenovani članovi, ponavljam, NK Dinamo prijavljuju 48 članova najviših tijela NK Dinamo. Vrhovno tijelo za uređivanje svih pitanja u okviru pravne osobe je uprava, skupština te pravne osobe. Zašto sam imao potrebe da se ja bavim pravnim pitanjem? Da bi rekao da je to nevjerovatno da ljudi koji čine skupštinu, najviše pravno tijelo kluba, najviši organ kluba, koji je na skupštini kluba, koja je održana 12.12. donesla odluku
o izbacivanju člana uprave Krešimira Antolića, koji su zabrinuti njegovim djelovanjem, ono što on čini na sabotaži našega kluba, oni su to počeli osporavati. Ko su oni? Nažalost, moj drugi otac, Mirko Barišić, predsjednik kluba, koji je kao predsjednik kluba i kao predsjednik skupštine, koji je predsjedavao skupštinom, zamislite, pozvao članove izvršnog odbora koji provode odluke te iste skupštine da se odupru odluci skupštine koju je on predsjedavao, koja je završila sa takovim odlukama. I gdje oni bezobrazno ignoriraju vrhovno pravno tijelo, najviše tijelo kluba skupštine i objašnjavaju nekim svojim floskulama i cakama i onda kažu ne, mi ne priznamo svoje vrhovno tijelo, nego idu u obračun prvenstveno sa klubom, jer je klub iznad svih njih i iznad mene, svih navijača, postoji toj klub. Ali njima klub nije svetinja, jer oni ga stalno izlažu sramoti i slabljenju. Nakon toga što zabrinuti članovi skupštine vide u kom smjeru to ide, da izvršni odbor i predsjednik kluba ne želi provoditi politiku skupštine i odluke skupštine za dobrobit Dinama, skuplja 45 potpisa za izvanrednu skupštinu. Taj prljavi Antolić, prljavi čovjek te procedure, manipulira predsjednika Barišića i on piše u njegovo pismo tih 45 članova skupštine. Kaže, molim vas, poštovani skupštinari, da se odlučite, s obzirom da ste na papiru koji ste potpisivali, potpisivali ste gdje su bile točke dvije dnevnog reda. Točka dnevnog reda smjena starog izvršnog odbora i izbor novog izvršnog odbora. Što je istina? To ili je istina ono što ste predložili nama kao zahtjev za sazivanje skupštine u kojem ste napravili dnevni red od 7 točaka, jel, od verifikacijske komisije do točke razna. Naravno, ponovo tih 45 ljudi daje očitovanje u pismenoj formi i kažu, poštovani predsjedniče, nakon što ste nas uputili da vam pojasnimo što želimo, sada vam pojašnjavamo, očitujemo vas da želimo da sazovete izvanrednu skupštinu koju smo zahtijevali 2.1. i da ju sazovete sa točkama dnevnog reda od 1 do 7. Znači, 3 puta 45 članova skupštine kao zadnji magarci žele razgovarati unutar svoje skupštine, unutar svoje obitelji. Što radi Antolić, nažalost, u čemu veliku ulogu ima i moj predsjednik, moj tata, kojeg je ovaj izmanipulirao. Jer ipak je predsjednik kluba i morao je i mogao sve ovo spriječiti. I naravno, koristi poluge kluba i kanale kluba za obračunavanje sa svojima nadređenima, članovima skupštine, sa svojim nadređenima, članovima nadzornog odbora, za svoje privatne nekakve interese. Tu kluba nema nigdje. Tu kluba nema nigdje. Da pače, ima kluba koji je paraliziran, koji se sada sramoti, naši neprijatelji likuju, naši neprijatelji tu vatru još poljevaju benzinom, koja prijeti da će nas zapaliti sve zajedno i uništiti cijeli klub. Nikakve tu brige za klub nema. Jer to nitko ne bi radio što radi Antolić putem svoje ljubavnice s kojom živi i koja je glasnogovornica kluba i koja na dnevnoj razini pušta priopćenja i pušta vijesti u novine ciljano kako bi se naštetilo uvjetno, jer se ove nazivima zabrinute i brižne i ugledne ljude, članovi Skupštine Dinama, njih se proglašava kao kriminalce. A ljudi žele da se na skupštini, na vrhovnom tijelom njihovog kluba, da se razgovara i da se donese odluke, a ne da se razgovara preko medija. A Antolić je organizirao čitavu četu ljudi, jer je policajac u glavi, on je u mozgu policajac, on je obučen za policajac i vrlo spretno to radi. On je cijelu obitelj Dinama zavadio, on je zavadio Dinamov puk.
To je epskih razmjera što je on napravio našem klubu sa svojim policijsko-udbačkim metodama. Ajmo sada operativno. Kako to izgleda? Sad smo rekli pravno, procesno i nevezano šta je to točno ili netočno. Jer skupštinu je sazvao 12.12. predsjednik kluba gospodin Barišić. I skupština je održana. U ozračju. Kakvom? Takvom kakvom je. Održana je. Donesene su odluke. I one se moraju provoditi. Prema tome, održaje pod predsjedanjem predsjednika Barišića. Na toj skupštini je smijenjen Krešo Antolić, čak u jednoj točci gdje je trebao izvještavati o udruzi nema predaje, je rekao pa ja sam smijenjen i ja nemam o čemu tu izvještavati. Sam za sebe rekao da je smijenjen. A onda su se probudili i krenuli u fajt protiv svih i svakoga, a nadasve protiv svoga kluba. Danas imamo situaciju da imamo upravu u kojoj je predsjednica uprave Vlatka Peras, članica uprave Amra Peternel i član uprave Krešo Antolić. Ja mislim da nijedan navijač Dinama ovog trenutka ne zna da mi imamo predsjednicu uprave i da imamo drugu članicu uprave. Ne postoje. Krešo Antolić ih je potpuno eutanizirao, mi upravu nemamo, mi imamo one man show Krešo Antolić. To nije moje mišljenje, ja to znam da je istina, ali vi vas podsjećam koji ne znate i naše navijače, nigdje ih nema. Zato jer ih je Krešo Antolić usisao, on ih je splašio, on ih mobingira, on im prijeti, on im ucjenjuje. Napravio je da se protiv predsjednice uprave vodi jedna kaznena istraga i to 3 godine nakon procesa Varga. On je taj koji je to inicirao, iako od toga nema ništa, niti će biti ništa, on je inicirao da se protiv nje vodi istraga i da je eventualno da bi došlo do podizanja optužnice protiv njih, protiv nje i da bi ih tako eliminirao. On je napravio konkretno, on je mozak Spiritus Movens koji je vašeg kolegu Ognjena Naglića, člana izvršnog odbora Dinama i člana Skupštine Dinama, nagovorio da se podnese kaznena prijava na MUP-u Henslovu ulicu protiv predsjednika nadzornog odbora Rožića za neovlašteno korištenje automobila. Zamislite, njih 20 se u klubu vozikaju u svim u najboljim Mercedesima na račun kluba. A onda predsjednik nadzornog odbora ne bi smio voziti auto klubski za potrebe kad ide na utakmicu ili ne znam što sve ne. I naravno prijavio ga je Naglić po nagovoru Antolića u Heinzlovu policiju i naravno vodi se znači i protiv Vlatke istraga, vodi se protiv Antolića istraga, kako to ide dalje. Antolićev brat o kojem sam već pričao je šef Dinamove kuhinje i direktor tvrtke, kako se zove, Plavi korner, tako je, Plavi korner. I naravno, u međuvremenu je gospodin još sam otvorio privatnu firmu koja će prodavati onda tom Dinamu Plavom korneru i sa kolegom drugim, isto od kolega koji je njegov zamjenik u Plavom korneru, otvorio firmu koja već prodaje Plavom korneru. I od toga Antolićevog brata Tomislava, sin igra u Kustoši, u Pionirima. I on prisiljava zajedno sa svojim bratom trenera Mijača, koji je najbolji trener u Dinamovoj omladinskoj školi ili jedan od najboljih, da mu sina, odnosno nećaka od Antolića Kreše, da dovede u Dinamo. Mijač to ne želi, jer njegovi kriteriji su nogometni. Znate šta je Antolić napravio? Napravili su anonimnu prijavu na istu adresu u Heinzlovu, krim policiju, protiv Mijača, da je on prije godinu dana se ponašao nepristojno prema nekom djetetu jer da je gađao s loptom u glavu. Naravno da od toga nema ništa, taj Mijač je već bio 5 puta na policiji. I isto tako prije, ne znam, 2 godine je imao nekakvih pretenzija ljubavničkih i da ne kažem kojih drugih seksističkih prema našoj jednoj od najboljih djelatnica, jednoj od najvjernijih djelatnica na svijetu,
Tamari Despot, koja je bila trener u našoj školi za fizičku pripremu 20 godina, inače koji ne znaju, znaju da je plesačica u Zvijezde, plešemo sa zvijezdama, je plesala tamo i tako da je jedna predivna dama, jedna luđakinja veća od mene kao Dinamovka, prijavio ju je 5 puta na ta istu adresu u Heinzlovu za neke prijave anonimne i na kraju žena je izludila i napustila klub. Prema tome, on u difamaciji svih ljudi, sad dolazimo do mene i do mog brata. Valjda je svakome jasno, budite sigurno da je meni potpuno jasno da ja niti mogu voditi operativni klub, niti ga vodim, niti je to zakonski moguće, niti ja imam tih pretenzija i iluzija. Ali kako on to prljavo ide? Pazite, u ovoj takozvanoj kaznenoj prijavi. Molim vas, ajmo redom sada samo da ja vidim, da otvorim članak. Samo malo, da možemo ići redom. Kako majstor to radi? Evo, ako otvorit ćemo članak. Evo ga. Totalni rat u Dinamu, podignut su 49 kaznenih prijava, Mamić je stvorio zločinačko udruženje s jednim ciljem. I sad gospodin kleveće i kaže ovako. Da u siječnju 22. godine, citiram, uprava kluba kaže... da u siječnju 22. godine uprava kluba donese odluku o transferu igrača Mislava Oršića u inozemni klub, što je uprava odbila provesti jer je smatrala da bi to moglo izazvati direktnu štetu klubu u odnosu na povoljan sportski rezultat i posredno štetu za njegovo poslovanje ako takav rezultat izostane. Slušajte tog monstruma i lopova i kriminalca. Šta je istina? Ali to je policijski. Ja ti dam kaznenu prijavu, ti se zabavljaš sa sobom, počinju kazneni izvedi i kazneni progon, a ja dotle marširam. Znači, prije 6 mjeseci dolazi ponuda od Burnleya engleskog za Oršića. Dinamo u tom momentu ima vrlo, vrlo nezavidnu financijsku situaciju. I svi parametri su za to da se Oršić proda tada za 10 miliona. Ja u tom trenutku imam moć, nemojmo se lagati. Pa koliko god to sad meni štetilo možda. Ja u tom trenutku još uvijek imam moć. Svi su za to da se proda Oršić. Ja ne dam. Oršić zna da ja ne dam. Zove me osobno njegov agent Branko Hucika. Gospod Zdravko, pa molim vas, pa Oršić je toliko zadužio klub, pa dajte napravite sve tamo da ga se pusti i tako dalje. Ja kažem, nemoj se ljutiti. Nikad ne mogu predložiti ljudima u klubu da Oršić ide, jer ako Oršić ode, Dinamo neće biti prvi. Zove me Oršić. Gospod Zdravko, pa dajte, molim vas, to se samo jedan put pruža, to je kruna mog života, ja kajem Orša, ljubite tvoj Zdravko, sve, nikad u životu neću napraviti jednu radnju, niti ću zvat nekoga da te se pusti. Da pače, nikad te se ne smije pustiti. I Oršić ostane u Dinamu, i Oršić nas uvede u Ligu prvaka, i Oršić nas dovede do titule. Da je tada Oršić otišao, a ja vam jamčim, neka istražuje ko hoće, neka istražuje Begambar Allah. Ovaj luđak, naravno, putem ljudi u klubu, sam spriječio da Oršić ode tada. A to đubre koje je bilo za prodaju Oršića, on kaže da sam ja Oršića tražio da se proda. A sad to đubre je prodao sad Oršića kad ga nikad u životu nije smio prodati. Znate za koliko ga je prodao? Za 5,75 miliona eura. Ja ću vam pokazati, ako hoćete sad, kogod hoće gledati, ja ću vam pokazati ugovor i način plaćanja koji je platio Southampton Dinamo. 5,75 miliona eura. A znate zašto su ga prodali? Jer nemaju pojma o životu.
Kako to ide? Kako to ide? Znači, zove me taj isti ugledni menadžer, sretan sam ga da ga poznam jer jako voli Dinamo, jer je gospodin, zove se Branko Hucika, uvijek mu je bio prvo interes Dinama, i on meni kaže: gospodin Zdravko, doći će ponuda za Oršića. Ja zovem vas, kao što je uvijek bio običaj, da vas pitam, da vas informiram, da vas obavijestim. E, ja njemu kažem: Branko, ti dobro znaš da ja u Dinamu danas predstavljam ništa. Možda nekim luđačkim naporima, možda bi nešto mogao, ali ne predstavljam ništa. Lijepo od tebe, pristojno da si me o tome informirao, ali idi u klub i razgovaraj s njima, ali ono što da ti ja kažem, ja Oršića pustio nikad ne bi, ali ako ipak uprava se odluči na to, ja to ne bi nikad napravio ispod 10 miliona eura. Ali se mora brzo reagirati da se nekog dovede. Mora biti triple-double, što se kaže u košarci, ili trostruki aksel u klizanju. Znači, tri poteza od jedan put da vidiš. I ja čujem, jel, normalno iz svojih izvora, dođe prva ponuda 4. Predsjednica uprave odbije, dođe druga ponuda 5, predsjednica uprave odbije, dođe 5,75 i predsjednica uprave nema izbora jer je to zadnje, plus još neki bonusi, i predsjednica uprave kaže: ok, zajedno s Antolićem može ići. Ali ono što javnost ne zna, što je zločin par excellence, je taj da je Ante Čačić odlučio da mu Oršić ne treba. To je krimen. Kako je odlučio? Da dok još ni pregovori nisu prošli, počeli sa Southamptonom, on je otišao na pripreme i nije odveo najboljih igrača Dinama. Nakon što su ga Hucika i Oršić pitali za svoj status, oni su se dogovorili, Ante im rekao: vi onda ostanite u Zagrebu, rješavajte tu svoju situaciju, vaša želja je da idete i ja nemam ništa protiv. Koja je tu, koliko tu trebaš biti pametan uopće, a ja sam pametan, koliko tu trebaš biti pametan da najboljeg igrača ostaviš u Zagreb, baciš bombu pred noge kluba, jer nema tu pregovora. Jer klub je informiran, zna i agenti, i igrač, i klub, da može ići. Prema tome, klub će morat pristati onoliko koliko mu se ponudi. I to je najsramotniji posao. By the way, su me obavijestili i Hucika, njegov menadžer, da je Ante Čačić, a čuo sam i od drugih ljudi, u Kataru na svjetskom prvenstvu pred velikim brojem ljudi rekao da mu Oršić ne treba i da bi on volio da Oršić ide, jer da Oršić nema smisla za kombinatornu igru. Zamislite vi sada za najboljeg igrača Oršića, najboljega karaktera Dinama, koji je odigrao 214 utakmica za Dinamo, koji je zabio 91 gol, koji je asistirao 40 puta, znači to je ukupno 131 put u 214 utakmica je čovjek zabio gol ili asistirao, taj čovjek kaže: on meni nije neobodan, on meni ne treba, i ostavi ga van priprema u Zagrebu na milost i nemilost da klub ne može isposlovati za sebe najbolje uvjete. To je nestvarno. To je nestvarno. A ovo đubre koje je potpisalo tu prodaju po tim sramotnim uvjetima, on izvrće situaciju i prije 6 mjeseci, a ja sam napravio da Oršić ostane, a sad naravno nisam mogao ništa, on je potpisao, jer oni potpisuju, oni su uprava, oni su izvršni odbor, oni su skupštini. Ja sam samo zabrinut navijač Dinama koji volim do granica boli svoj Dinama. Oni su napravili taj posao. E sad pazi detalj. Da sam ja u klubu, ili da se barem osluškuje što ja mislim, znate ko bi već bio u Dinamu? Josip Brekalo. Jer Josip Brekalo je Dinamovo dijete, on ima mogućnost sada da iz Wolfsburga izađe sa slobodnih papira i da po vrlo jednoj povoljnoj cijeni
dođe u Dinamo kao besplatan igrač, taj gospodin Čačić niti ima želje, niti energije, niti je poduzeo niti jednu radnju da taj Brekalo dođe. A by the way su mu u međuvremenu dali i funkciju sportskog direktora i dali su mu preključen novi ugovor, ali o tome malo kasnije. Znači, otac od Brekala je bio prije par dana u klubu i agent od Brekala, poznati Andy Barra, da ne vrijeđam ljude koji su ga primili u Dinamo jer oni to nisu zaslužili, ali tamo nije bio ni jedan član uprave i tamo nije bio trener Čačić, takozvani sportski direktor i trener Dinama. Pa možete si misliti da hrvatskog reprezentativca Josipa Brekala, njegovog oca, njegovog agenta, da u klubu nema ko primiti na temu Brekala. A vidjeli smo da kad su Čačića jučer pitali na temu Brekala, on je rekao, mislim da on neće doći. Nit ga je vidio, nit je razgovarao, nit je nešto poduzeo, jer čovjek živi van vremena prostora u svom svijetu, jer on je samo je fokusiran na svoje produženje ugovora koje je i prije dva dana dobio. To mu je jedini smisao bio. E sad da o ugovoru kažemo Čačićevom. On je imao ugovor godinu plus godinu. S tim da je klub imao pravo opcije u petom mjesecu, odnosno na kraju sezone, da aktivira tu godinu pod uvjetima koji su bili u prvoj godini. Ili da bira novog trenera za novu sezonu. E taj Antolić je isforsirao i izmanipulirao predsjednika Barišića, koji je 20 put naređivao upravi da potpiše sa Čačićem novi ugovor i da mu da dodjeli funkciju sportskog direktora. Ove dvije dame su to grčevito odbijale, dok na kraju predsjednici uprave Vlatko Perez nisu izreketarili i prisilili da ona potpiše. Ova mlada dama, Amra Peternelli, je bila protiv toga, ne zato što se ona razumije u nogomet, ne zato što ona ne voli Čačića, nego zato što je rekla vrlo jedno logično pitanje koje ja postavljam pitanje. Koji je razlog da mi danas imamo ugovor sa Čačićem do ljeta, imamo našu opciju da je i sljedeće ljeto pod duplo jeftinijim uvjetima nego što vi danas predlažete. Pazite, oni su s njim potpisali ugovor pred dva dana na godinu i pol dana i povisili su mu duplo primanja. I sad recimo ne bude Dinamo prvi, a sve imaš u svojim rukama. Imaš ugovor do ljeto, imaš opciju da ga možeš produžiti sljedeću godinu, imaš duplo manje uvjete, ali ti odeš u fiksni ugovor od godinu i pol dana pod duplo većim uvjetima. I to čovjeku koji ulazi u 71. godinu, koji nema energije i strasti, nula promila. Ali to sve nakon toga što napravi ovu glupost i bombu baci pod noge Oršića, što ne dovede ni jednog igrača, ne pokazuje ni jednu inicijativu i zadnje o Čačiću na taj dan kad je potpisao ugovor, znači da sam ja bio u Zagreb, tako bi ga nabio kopitom. Kad je igrao utakmicu protiv Brava. Pa koji to normalan trener? Znači imao si pripreme, mi plaćamo pripreme u Rovinju, u toplije krajeve i svi drugi klubovi da bi tamo se uigravali, jel, da bi u boljim uvjetima radili. I da bi odigrali što više prijateljskih utakmica jer tamo ima protivnika. Mi smo odigrali samo jednu utakmicu, vidimo Hajduk je odigrao 4, odigrali smo jednu utakmicu i onda u utorak, 4 dana prije utakmice sa Goricom, u uvjetima koje ne bi nikad u povijesti niko izašao na teren, on organizira utakmicu i sad nam se povredi jedan od vodećih igrača Petković. Pa ti nisi normalan dečko čovjek. Nakon toga mu sve Antolić i društvo prirede novi ugovor godinu i pol dana koji je nekih vrijednosti ako se, jer ima fiksno 1 milijun eura neto plus ima jedno 500.000 eura bonusa za igranje u Europi. Prema tome, to su kriminalci. Zato smo mi zabrinuti, zato su članovi skupštine zabrinuti, zato sam ja kao čovjek koji sam stvarao povijest toga kluba i koji ga ljubi danas iznad života, zato sam ja tu, zato sam zabrinut, iako to sve radi loše našem Dinamu. I ova moja preskonferencija radi loše Dinamu. Samo ne možete
Samo ne možete kako da ja sada na drugi način pomognem mom Dinamu nego da obavijestim i radnu zajednicu i zaposlenike kluba koji ovise o svojim radnim mjestima, o uspjesima Dinama ili navijačima koji diljem Hrvatske i diljem svijeta drhte na Dinamovim rezultatima. Oni ne znaju da se ovo događa i u kom smjeru ide u klub jer im to nema ko reći. Jer im lažu, jer im mažu oči i već klub već duže vrijeme ide u brzom padu dole. Samo je to tako jedan dobar sustav postavljen da on sam od sebe živi. Ali on već dugo pada jer naša omladinska škola nije ni Sjena što je bila, a i naša proizvodnja mladih igrača unutar prve momčadi uopće više ne postoji. Jer smo imali trenere i imamo sada trenera koja uopće budućnost kluba ga apsolutno uopće ne interesira. On juče nakon što je vodio na pripreme između ostaloga Rukavinu našeg jednog bisera, koji je pokazao da je neslučeni talent i najavljuju ga kao neko čudo nogometno, a vidjeli smo to jer je prije godinu i pol dana igrao za našu B momčad i bio već tada najbolji igrač druge lige. Onda je bio na pripremama u Sloveniji gdje je u jednoj utakmici zapalio čudo sve nas koji smo gledali na televiziji i sve i čovjek poslije toga nije igrao ni jednu minutu. Juče ga pozovu u klub, njega i njegovog menadžera i kažemo da nek ide u Hrvatski dragovoljac. Halo? I to mu nije on rekao opet, niti mu je to rekao član neke uprave. Jer oni ne razgovaraju s ljudima. Oni su žive u nekom svom paralelnom svijetu, niti znaju i onda se kukavički skrivaju i onda isturaju druge ljude. Pozovite ovoga, recite mu to. Pozovite ovoga, recite mu to. I onda ljudi koji nemaju ovlasti, nemaju mogućnosti, ispadaju budale, a nada se ispade Dinamo budala. I Dinamo je na tržištu sve sramotniji, više svi okreću glavu od njega, niko ne želi s njima komunicirati. Idemo tema 2. Znači, ovako, znači, kaže da u vremenskom razdobu od lipnja do rujna 2022. godine uprava dovede u Dinamo sljedeće igrače za koje uvjete dolaska prethodno dogovorio Zdravko Mamić. Znači sljedeće, ja nisam uprava. Ja nisam uprava od 2015. godine. Ali su me ljudi iz kluba zvali stalno, uključujući njega najmanje. Ali drugi ljudi, svi su me zvali. Od predsjednika, predsjednice uprave, do svih drugih službi su me zvali i uvijek bi me pitali nešto što vi, gospodin Zdravko, mislite. Šta bi vi u tom slučaju napravili? I sad slušaj ovo. Taj glupi, primitivni, bivši policijski djelatnik koji ne zna da je lopta okrugla, misli da lopta skače jer je žaba u lopti. On kaže, pa mi smo uprava odbili, kaže, predlagao je Pjacu Marka, koji ima 27 godina i koji nam je podario 25 miliona eura od njegovog transfera, dao vrlo važne golove u našoj karijeri, rođeni Zagrepčanec, čovjek koji je ponikao u Dinamu, koji je osobno mene nazvao i rekao, gospodin Zdravko, možete li pomoći? Ja bih htio se vratiti u Dinamu kao slobodan igrač. Nikakvih transfera nema, vrlo pristojna plaća, možemo to i uvjetno dogovoriti. Želim revitalizirati svoju karijeru u Dinamu. By the way, Pjaca je u toj sezoni, prije nego što me nazvao, participirao ukupno u 44 utakmice. Ne, naravno, po 90 minuta, ali participirao 44 utakmice. I nakon toga me je zvao i molio me da, kad sam to Čačiću rekao, čovjek samo što se nije ispovraćao. Kačavenda. Dinamo i uprava u kojoj i taj Antolić su htjeli platiti Lokomotivi prije 7-8 mjeseci ili 6 mjeseci 5 miliona eura za Kačavendu. Lokomotiva ga nije pustila u Dinamo za 5 miliona,
ali i Kačavenda i njegov otac i njihov menadžer su odbili ići u Genovu za 8,5 miliona eura. Genova je došla s privatnim avionom na Kajzericu po Kačavendu i oni su odbili da idu u Genovu za 8,5 miliona eura. Pričam to sve u svjetlu što Kačavenda predstavlja. Bio je jedan od, ako ne najbolji, jedan od najboljih igrača mlade reprezentacije koja se plasirala na prvenstvo Europe. Na Transfermarktu je prije godinu dana vrijedio 4,5 miliona eura i danas mu je procjena 4,5 miliona eura i ima samo 19 godina. I Kačavenda, unatoč što se je povrijedio križne ligamente, on je sad kad ja s vama pričam već počeo trenirati sa momčadi. Ja sam kao iskusni lisac koji znam kako je teško doći do velikog nogometaša. To se zove u pravom trenutku, na pravom mjestu. Znajući za situaciju Kačavendinu, odnosno nogometnog kluba Lokomotive, ja predložim klubu da se s Lokomotivom dogovori za 3 miliona. Pazite, 5 smo htjeli platiti, nije htio išao za 8,500, 4,5 je procjena Transfermarktu, najbolji igrač naše mlade reprezentacije, za pišljivih 3 miliona. Za mene pišljivih. Jer Kačavenda, ako bude zdrav, vrijedit će 33. E ta budala ismijava moj prijedlog oko Kačavende, jer on je budala, nogometna budala. I naravno Kačavendu ne dovedemo. Kad Kačavenda bude za godinu, dve dana jedan od boljih igrača u Europi, koga će to uopće biti briga za to? Da li postoji rizik da Kačavenda zbog te povrede koju je imao, a koju je sanirao, da bude ponovo? Postoji. Da li postoji mogućnost da ne bude nikad? Naravno da postoji. Da li postoji da meni sad dok pričam sama cigla, ovaj strop padne na glavu? Postoji, ali ja sam gotovo siguran da neće pasti. Omeragić. Već 6 mjeseci ih upozoravam i činim sve da u Dinamo dođe Omeragić, igrač Ciriha, kojem sada za 4 mjeseca isteće ugovor, što znači da je slobodan igrač. Omeragić ima 20 godina, na Transfermarktu je sad kad s vama razgovaram 6 miliona eura, a prije 2 mjeseca je bio 8 miliona eura. Ali kako ne igra jer ne želi produžiti ugovor sa svojim matičnim klubom, klub ga je stavio na klubu i kad ne igra cijena na burzi pada. Ali čovjek ima 20 godina i stoji nešto utakmica već odigrao za prvu momčad Ciriha. Pa šta to znači Čačiću i Antoliću? Pa to njima ništa ne znači. A u svjetlu da sam znao da Čačić već 6 mjeseci govori da ga uopće ne zanima Dilaver i da ga uopće ne zanima Teofil, zna se da je Josip Šutalo stalno na izlaznim vratima i da će otići, ako ne u zimu, da će otići u ljeto u velikom transferu, a trener je bio sklon i da Perić ode, koji je sigurno jaš kolosalan igrač i jedan neviđen karakter, nije imao problem sa tim Perićem da on ode isto iz kluba. I naravno da sam ja pitao, pa dobro, dečki, molim vas, ali ko će igrati? Ko su ti igrači koji će zamijeniti te igrače? I naravno da sam im predlagao Omeragića, da sam im predlagao Barišića iz Osijeka. Barišić ima 21 godinu. Vidjet ćete kakav će taj Barišić biti igrač. On već sad je neviđen igrač, ima 21 godinu. Znači, ja sam predlagao Omeragića 20 godina, Barišića 21 godinu i u momentu kad sam ja predlagao Omeragića, on je bio 8 miliona, Barišić 1,5 miliona, to je 10 miliona eura. Ovaj je trebao doći kao slobodan igrač i zato je bila ona plaća koju su tražili igrač i agenti da bude provizija visoka. Cijeli paket bi taj došao 2 miliona pod uvjetom da on dođe kao slobodan igrač. A ako bude se Cirihu morala platiti obeštećenje, jer smo mi željeli njega dobiti već sad u zimu, njemu formalno u ljetu ističe ugovor, nijedan euro ne košta. Ali da bi se Dinamo pripremio za ljeto, da bi se on uigrao sa momčadi, otišao je Dilaver, a možda ode još neko drugi ili je mogao otići, dobro bi bilo da se Omeragić adaptira sada već na Dinamo, da se sad potpiše ugovor
I naravno, onda bi u tom slučaju to što Cirihu je trebalo biti, što on spominje, to bi platili agenti i otac i sin iz tog novca koji su tražili za potpis. Prema tome, potpuna laž, potpuna obmana i dalje. Ja sam prije 3 mjeseca razgovarao ovdje u Međugorju sa predstavnikom vlasnika Osijeka o možebitnom transferu Belje. Ja bi Belju doveo da su me htjeli ovi poslušati, moj savjet, Beljo bi već bio u Dinamu. Beljo će vrediti 1 milijardu. Ne znam da li je odabrao pravi klub što je Augsburg, Beljo će vrediti 1 milijardu. Neslučeni igrač, talent. Neslučen. Čovjek Beljo ima 20 godina. E sad, pazite. Znači ovako. Beljo 20 godina, Brekalo 24 godine, Barišić stoper 21 godinu, Pjaca 27 godina, Kačavenda 19 godina, Omeragić 20 godina. Sad kad s vama razgovaram, cijena im je na transfer marktu 30 milijuna eura. Ti ćeš nepismeno đubre Antoliću, ti ćeš pričati o nogometu, pa ti ćeš voliti nogometni klub, pa ti ćeš Čačiću upropastiti moj Dinamo jer te to uopće ne interesira, jer nemaš energije, nemaš strasti. I sad smo mu još dali ugovor na dodatnih 1,5 godinu, tako da u najvažnijem trenutku, u najvažnijem trenutku u povijesti ovih prostora, koji je to najvažniji trenutak? Mi ulazimo sa Čačićem koji nema, koji je svoju situaciju riješio. Dobit će od Dinama u 2 godine 2-3 miliona eura i nije razvio ni jednog mladog igrača, ne briga ga za mlade igrače, ne briga ga za budućnost Dinama. I mi 24. godine, kad je reforma Lige prvaka, znači 24. godine je reforma Lige prvaka, kad se igra skupinama, sad se igralo 4 kluba, ovdje će se u skupinama igrati 9 klubova. Svako sa svakim. I još nakon toga dodatne 2 utakmice kvalifikacija za Europa ligu, što znači da će klub koji bude participirao u grupnom natjecanju Lige prvaka igrati 10 utakmica. Danas to, kad ja s vama pričam, je budžet UEFA već napunila 65% više nagrade nego što su bile u ljeto ove godine. A bit će 100% veće nagrade. I tada, ko će za 1,5 godinu igrati u toj Ligi prvaka, će biti vječno u toj Ligi prvaka, jer će se odlijepiti toliko financijski da ga više drugi klubovi neće moći pratiti, kao što sam ja napravio sa mojim suradnicima ovaj Dinamo koji niko ne može pratiti. E ta godina 24. ko to bude tamo, to je za njih tabula raza. To je za njih tabula raza. To se zove plan, to se zove vizija, to se zove znanje. Znači, imaš situaciju, danas žao mi je da nema, mislio sam da vam ono crtam na tabli. Znači, sada biti prvi u ljetu, zatim u ljetu ponovo ostvariti plasman u Ligu prvaka, osvojiti novu titulu i stvoriti u tom cijelom periodu momčad koja će 24. biti u tom grupnom natjecanju Lige prvaka, onda možemo i kupovati igrače, možemo i stvarati momčad, možemo i graditi stadione i sve sami kad se to dogodi. A to je sutra, to je znanje, to je vizija. A ovo što on nudi, on propaštava i denuncira naš vlastiti klub koji su generacije i generacije stvarale, a poglavito moji ljudi i ja posljednjih 20 godina. Zadnja primjedba na Čačića. Mi smo doveli igrača Osijeka Bočkaja za poziciju lijevog beka. Mi smo doveli Daniela Štefulja, lijevog beka iz Rijeke u transferu 1,5 miliona eura da bi riješili dugoročnu priču situacije u Dinamu lijevih bekova. Pa kako ćemo riješiti situaciju lijevog beka kad isti čas kad si došao si i jednog i drugog stavio na klupu, a stavio si Ljubičića kojeg smo doveli isključivo za poziciju veznog igrača. Ljubičić je jedan od potentnijih igrača Europe na poziciji, ako se igra u paru,
dvije šestice, onda je tu Ljubičić, ili ako se ne igra s jednom šesticom, onda je Ljubičić osmica, ljevak, koji nam je trebao, takav motoričan ljevak, karakteran, može ponavljati bezbroj godina i tako dalje, ima takvu muskulaturu da je baš prava nogometna životinja. I sad ti, nismo dobili veznoga kojeg smo htjeli pojačanje, nismo riješili pitanje beka. Pa jebe se njemu što će to propast, ali da sam ja u Zagrebu, onda, dečko moj, onda igra ljevog beka, igra Bočkaj ili Štefulj. Ali on sad može raditi šta god hoće, nema ga ko niti pitat, niti preispitat, niti se on može s kim verbalno sudariti, a inače tako jedan prepotentan i jedan bezobrazan tip kojeg uopće ne zanima ničije mišljenje i misli da sve zna. Prema tome, ja u njemu, iako bacam sada klin pod noge mog Dinama, ja se borim za Dinamo da ukažem na vrijeme što će nas snaći ako to ne promijenimo, a vrijeme nam curi, a neke stvari više ni ne možemo promijeniti, jer evo, gospoda su se požurila, da je iz ničim izazvani, daju gospodinu još jaču ulogu u sljedećih godinu i po dana u našem Dinamu. E sad, da se vratimo, samo da vam kažem detalj. Šta znači strategija? Do prije i pol godinu i pol dana je bio moj brat Zoran Mamić, trener Dinama i sportski direktor. Pa se vi sjećate da je Zoran Mamić stavio Guardiola na ljevog beka. Zoran Mamić ga je stavio na ljevog beka. A kako je sve potaklo? Moram radi povijesne istine, moram ponavljati kad vi nećete, kad vi sudjelujete u falsificiranju. Kao, sad ću se vratiti, a vratit ću se na Guardiola. Jer sve je oko mene u mom životu falsificirano. Zašto, molim vas, evo od vas ja tvrdim da 99% nemate pojma da je moj brat rođeni Stojko Mamić igrao za legendarni Hajduk. Da je igrao na starom placu protiv Vardara zadnju utakmicu kad se zatvarao stari plac protiv Vardara kad je bilo 0-0. Kad je igrao u generaciji najsjajnijoj Hajduka koju je vodio legendarni Ivić i kad su igrali Šuljak, Jerković, Žungul, Mužinić, Rožić i tako dalje i tako dalje. Pa znate zašto? To je meni fenomenalno. Zašto taj podatak nikad ne može izaći? Ja se ponosim s njim da je moj brat igrao u Hajduku. Uz Dinamo najvećem hrvatskom klubu. Ja sam ponosan da smo nas tri brata igrali nogomet. Ali zašto nikad to niko nije spominjao da je moj brat igrao u Hajduku? Jer to onda ne bi omogućavalo, to bi onemogućavalo da je obitelj Mamić ili Zdravko Mamić neprijatelj Hajduka. Ne, Zdravko Mamić se divi Hajduku, ali ga želi pobijediti više nego išta. Kao što kad smo bili klinci, moj Stojko je navio za Hajduk, ja za Dinamo. I onda smo se stalno tukli, cijela ulica, u svakoj obitelji je bio jedan Hajdukovac, jedan Dinamovac. Igrali smo mali nogomet na život i smrt i moj brat je bio Hajdukovac. Pa šta se toga treba stiditi? Ne, ja se ponosim zbog toga. Ali zašto vi to prešućujete? Jer bi to potpuno poslalo drugu sliku, da Mamić ne mrzi Split, da Mamić ne voli Hajduk, nego Mamić voli Split najviše na svijetu, a Hajduk poštuje najviše posle Dinama. Ali stalno falsifikat. Vraćamo se na mog mlađeg brata, koji je sa Dinamom kao igrač, sportski direktor i trener osvojio 28 trofeja. I samo u kratkom njegovom djelovanju kao trenera Dinama ovo u zadnje vrijeme smo mi prodali igrača za 150 miliona eura. Jer je moj brat vodio, znajući potrebe Dinama i potrebe kluba i gradeći viziju zajedno sa menom, u isto vrijeme vodio na pripreme, slušajte dobro, Sosa, Brekalo, Benković, Olmo, Gojak, Moro. I vi izračunajte transfere koje smo napravili. Ja prije 4,5 godine dolazim u Hercegovinu. Kod
Dodiga na sportskom centru u Međugorju se igra turnir i svake godine dolaze djeca iz cijelog, iz regije i Dinamo dolazi sa 4 ekipe. Igra se jedna utakmica, oko mene 20 ljudi iz Dinama, znači trenera, fizioterapeuta, pomoćnih trenera, trenera golmana, tehničkih lica i moji neki prijatelji čak imaju tu dvojica koji sjede iza vas u prostoru. I ja gledam utakmicu, ja kažem, koji je ono igrač? Pa kaže Guardiol. Pa nisam vas to pitao jer meni to ništa nije značilo u tom momentu Guardiol, nisam znao za njega. Pa ja kažem, šta radi taj tu? Koji je to uzrast? Kaže, 16 godina. Pa šta radi tu? Ja dignem telefonsku slušalicu ispred svih njih. 20 ću i dove svjedoka. I kažem, nazovem mog brata koji je sportski direktor, a Bjelica je trener. Ja kažem, Buraz, vidio sam ovdje nogometno čudo. Odmah ga diži u prvu momčad. Sve dalje je poznato. Zoran zamoli Bjelicu da ga stavi u prvu momčad. Kako kod Bjelice nije igrao, jer je Bjelica bio okupiran prvenstvom i Europom, Zoran naredi Jovičeviću, treneru Šahtara, koji vodi našu drugu momčad, i Guardiol igra za drugu momčad. Dolazi Zoran nakon Bjelice za trenera i Zoran odmah Guardiola stavlja gdje? Stavlja ga na poziciju beka, jer nemamo gdje druge, a treba klub živjeti, treba zaraditi. I nije Zoran glup, nego zna da on to može i stavlja ga na ljevog beka. Zoran ispada iz Lige prvaka protiv Ferencvaroša, ako se sjećate, kad je Guardiol sudjelovao kod onog gola, kad je u zoni išao, iako ja mislim da Guardiol nije kriv. Svi vi novinari ste pričali da je Zoran nema pojma, da je stavio mladog igrača kao zadnjeg čovjeka, da smo zbog toga ispali iz Lige prvaka. Danas o Guardiolu cijeli svijet priča. Guardiol je već nahranio Dinamo sa 20 miliona eura, nahranit će ga ako Bog da još sa 20 miliona eura. Svi vi koliko ste imali ste zanijekali i pričate o ribarnici, o Zetovcu, o učiteljici u školi. Samo ne daj Bože da bi neko napisao da su braća Mamić sudjelovali ili otkrili tog Guardiola. Kao što i u slučaju Modrića i u svih drugih igrača. Treba zaboraviti ulogu braće Mamića. A istina je da smo mi izmislili, naravno, sve vredne ljude, mi smo usmjerili kvalitetu. Druga situacija. Zoran je trener. Guardiol je otišao. Zoran je trener, odnosno Krznar ga je naslijedio, i kako su on i Krznar meso i noka, dva prijatelja, ja tu isto imam savjetodavnu ulogu, mi kažemo kako imamo otvorenu poziciju ljevog beka, sada idemo novi projekt. Novi projekt se zove Franjić. I svi novinari i svi proglašavaju i Krznara i mog brata ludi za Guardiola, ludi za Franjića. Prodali smo Guardiola, prodali smo Franjića. To se zove znanje, to se zove vizija i know-how. I moraš imati veze, poznanstva i informacije u Europi i u svijetu ko ima kakve potrebe, koji klub, koji ljudi odlučuju, ko je sa kime uvezan, ko je u kojem lobiju, ko je naslonjen na koju agenciju menadžersku i tako dalje i tako dalje. Pa ja sam živio to 50 godina. Pa kad bi to bilo jednostavno, onda bi Hajduk bio milion godina prvak. Pa Hajduk ima 500 puta bolju energiju nego što ima Dinamo. Hajduk je cijeli Split, Split je Hajduk, Dalmacija je Hajduk, Hajduk je Dalmacija, a Boga mi i 3/4 Hrvatske je Hajduk. Pa ne mogu, jer za to treba znanja. Kojeg znanja? Kojeg tata ima? Ali tate nema, ja ne odlučujem. Ja ne mogu biti predsjednik, ja ne mogu biti direktor, ja ne mogu biti uprava. Ja to ni nisam, niti imam pretenzije. Da pače, najrađe bi da me nikad niko u životu ne nazove ne iz Dinama, nego iz Hrvatske. Evo, ja im dajem priliku, nikad me više nemojte zvati ni jedna osoba iz Hrvatske, niti iz Dinama, nemojte reći da me poznate. Pustite me da živim svoj život, bit ću najveći navijač Dinama, ali pustite me moj život, pustite me na miru. Ja sam prije 8 godina otišao iz Dinama formalno, već će sad biti 5 godina još malo da sam ovdje u Bosni i Hercegovini, pa svaka sekunda, ako je vama idiotima, svima problem Mamić, i ako vi idioti svi pišete o Mamiću, pa vi ste ludi ljudi. Pa vi ste ludi ljudi, pustite čovjeka da živi, to jest pustite mene da živim.
Ako sam vam ja toliko loš, ako vam ja toliko smetam, nemojte me spominjati, nemojte pisati, nemojte me zvati. Ja ću se ovdje posvetiti svom vlastitom životu, svojim vlastitim projektima i živit ću ko hađija. Ja sam ovdje najsretniji čovjek. Meni jedino boli trenutno u životu i to već dužem periodu nanosi događaj u Dinamu. Jer vidim, kao što vidim sad sebe, vas ispred sebe, kako ronemo u provaliju, idemo 200 na sat, vozimo prema provaliji, imamo kočicu, ali ne kočimo. Što mi sada imamo? Imamo, dolazim na mog oca drugoga Barišića. Ovdje se zaklinjem. Nema Biblije. Zaklinjem se na Bibliju. Zaklinjem se na moju obitelj, na moju djecu. Gospodine Barišiću, nikad u životu nisam predlagao i nikad nisam želio da vi budete smijenjeni iz Dinama. Početak i kraj. To je meni važno da moja djeca znaju. Što će misliti na kraju dana Barišić? Biće mi žao ako misli drugačije. Nisam mu ništa dužan, iako je to moj drugi otac. Ali se mora znati, Zdravko Mamić nije izdajnik. Zdravko Mamić ne izdaje. Njemu su plasirali taj Antolić i društvo da ga ja smjenjujem sa gospodinom Damirom Zorićem. Nikad u životu, to je laž. A između ostalog sam sugerirao da Damir Zorić, koji ima sve reference, ima ugled neslučajnih razmjera, da ja ne objašnjavam sad šta je radio, ako je zadnje mogao voditi udrugu hrvatskih poslodavaca, ako je mogao biti ambasador u Sarajevu, ako je mogao biti potpredsjednik županijskog doma, ako je mogao biti direktor HZZO-a, ako je mogao biti sve šta je bio u životu, pa onda nam je privilegija navijače Dinama, član izvršnog odbora i skupštine. Predlagao sam da ga približimo upravi kao savjetnika ili profesionalnu upravu nakon što je on napustio Hrvatsku udrugu poslodavaca i da jednog dana, kad dođe i ako dođe vrijeme, što kasnije Damir Zorić ili neko drugi preuzme vođenje Dinama. To je bila razgovor, a oni su plasirali između oca i sina. Taj odnos je trajao 22 godine. Ja sam ponosni sin Mirka Barišića, on je moj ponosni otac. Ta bezočna đubrad, Antolići i slični, ti guzelisci, ti dodvorice, ti rektalni alpinisti, oni su tog čovjeka izmanipulirali da je taj čovjek koji je toliko dobro napravio za Dinamo postao problem Dinama. Jer on sad ne može pobjeći, ja mu i to moram reći. Pa to se dešava u klubu kojem je on formalno danas predsjednik. Što je on danas napravio kao predsjednik da tog luđaka Antolića zaustavi? Što mu se to dogodilo u glavi da juriša protiv svojih ministara? Njegovi ministri su članovi skupštine koji su ga izabrali. On je došao na krilima članova skupštine, oni su ga izabrali za predsjednika kluba. U čije ime je dozvolio da svoj ugled i svoj život sa 80 godina, 7 godina da tim fukarama u ruke? I ja molim članove skupštine, kad dođe na red ta skupština, da ga ili ostave za predsjednika kluba dok je živ, ili da ga izaberu za doživotnog počasnog predsjednika Dinama sa svim ovlastima, jer njemu je Dinamo relikvija, njemu je Dinamo život. I on nije operativno sposoban danas sa 87 godina vodi Dinamo, to je nemoguće. To zna svaka budala, to mu ja kao sin kažem. Ali on je toliko dobar čovjek i toliko pošten čovjek. On je takav dinamovac da on zaslužuje da mu se u Dinamu tepih stavlja ispred vrata kad ulazi u klub. Ali on je, nažalost, sada postao, s obzirom da obnaša funkciju predsjednika kluba, nažalost, destabilizator Dinama u rukama ovog kriminalca, udbaša, pokvarenjaka, Antolića, našega Dinama. I to je bila moja poruka zadnje presice. I danas je poruka. Pogotovo radnim ljudima kluba. Ma uzmite stvari u svoje ruke. Nema nitko važniji koji je odgovoran za Dinamo osim zaposlenika Dinama. Nemojte me zvat, nemojte mi se žalit, nemojte mi pričat. Znam iz drugih izvora kako vas mobingira, kako vas zastrašiva, kako vas maltretira, kako vas kaznene prijave daje protiv vas.
Dignite glavu, ujedinite se, izbacite na klavačke Antolića iz kluba dok vas nije ostavio bez radnih mjesta i dok Dinamo i Dinamova povijest nisu propala. Taj manipulator i lažov, molim vas, jer i to piše, on kaže, pazi, kako, znate kad ono hoćete štetu od osiguravajućeg društva naplatiti koja nije bila, onda brzo stavite šanac ono oko vrata, znate, a nije vam se u stvari ništa desilo, ne? Tako i on. Hoće sad dobiti neko sažaljenje, neke poene, pa kaže da su mu neke ljude, neke poruke prijeteće došle na mobitel i da on poslije toga gleda kako ga neko prati i ovo ono, laže đubre. Ja znam i ljudi znaju da je on organizirao detektivske agencije i ljude koji prate druge ljude. Sve obrnuta teza, ona stara, udbaška, prokušana, jednostavna fora. A sad slušajte, šta je bilo, šta je istina. Molim vas sad ovako da Antolić, stavimo Antolić VIP, jer je promijenio telefon. Antolić. Krešao VIP. Evo, molim vas ovako. Ja nikad nikoga nisam zvao iz kluba i vršio nekakav pritisak. Ali bila je ta skupština 12. I vidio sam da je skupština donesla odluku da onaj koji je karcinom, koji je tumor, koji je metastazirao Antolić, da je to riješeno i ja sam miran. Ne petljam se, ne mogu šta ću. Međutim, vidim da oni počinju ignorirati odluke skupštine i ja negde, evo ga, 22 sata i 42 minute 16. prosinca, 4 dana nakon te famozne skupštine, konkretno kad je izvršni odbor 4 dana kasnije bio sazvan i rekao da neće provesti odluke skupštine. I ja onako naveče sam u svom stanu kao Čuko i ja odlučim pisat njemu i dvojici kriminalaca, izdajnika Juda koji se zovu Željko Marković, vlasnik Ban Tursa koji ima ekskluzivitet na prijevoz i organizaciju svih mogućih putovanja i ulaznica kad je u pitanju reprezentacija i Dinama, i Ognjen Naglić, vaš bivši kolega. Oba dva su članovi skupštine, Naglić je član izvršnog odbora i ja njima trojici pišem. Ali pročitat ću samo šta sam napisao Antoliću, mogu i ovima, ali ne mogu vas zamarati i ove koji nas gledaju i slušaju. 22.42 minute 16. prosinca. Kad si bio na dnu dna, dao sam ti kruh, a poslije i poziciju, koju si samo sanjati mogao. Brat i ja smo ti pomogli rješavati probleme. Dali smo ti cirka 300.000 eura. Slao sam ti novce preko Čele i Vlatke, ti si nas izdao i na putu si sa svojim lopovskim suradnicima da uništiš što sam ja gradio. I pošaljem mu izvod iz računovodstva Dinama, iz kojeg je vidljivo da je taj Marković, Ban Turs, zvani Leopard, sa Dinamom napravio prometa u proteklom periodu 100 miliona kuna. A član izvršnog odbora koji je izdao i Dinamo imena Ante Todorić, njegova obitelj radi neke tamo fantomske osiguravajuće poslove oko Dinama. Naravno, đubre mi nije odgovorio. I sad sam mu još poslao jednu poruku, poslije toga malo je neukusno da vam čitam, nije prijeteća, nije nikakva, i pošaljem mu dvije slike kako on za vrijeme radnog vremena sjedi u kafiću namjesto da je u poslu i ja mu namjerno pošaljem da vidim da nije na poslu, nego da lobira okolo što radi. I sada on ne priča o toj poruci, a to je ta poruka o kojoj on u kaznenoj prijavi priča. Ja pričam, evo je pred vama. Dođite ju pročitati, dođite ju slikat, kogo dođe. E, on sad kaže, ono prešuti gdje sam mu ja dao 300.000 eura, gdje sam mu rekao dao sam ti kruh, dao sam ti sve, s ulice sam te doveo u Dinamo, dao sam ti poziciju, to ne priča, nego kaže da ima duševne boli jer evo osjeća se nesiguran, šalje mu, a ja mu poslao fotografiju ljudima s kojima sjedi u kafiću. E sad, koje je to ludilo? Bojim se da će nam preimenovati GNK Dinamo u GNK policijski. Da vi znate kakav tamo teror i strah vlada. To vi ne možete uopće si zamisliti u životu.
Cijeli klub je isključivo se sveo na Antolića i na njegovu djevojku i na obračun njih dvoje i njegovog brata i tih policajaca sa zaposlenicima kluba i sa članovima uprave. I naravno, jako su se povezali sa politikama gradskom i državnom politikom, što je i nezakonito i nedozvoljeno, i što je Dinamo odlično balansirao jer nije dozvolio da se politika bavi s Dinamom. A Antolić svu svoju sad opstanak bazira i izdaju Dinama, koju on prikazuje drugačije kao svoju brigu za Dinamo, on nas izručuje političkim opcijama. I onda o nama komunicira glasnogovornik vlade Milić, onda o nama komunicira ministrica sporta, onda o nama komuniciraju službe gradske, a on se povezuje sa najvećim dušmanima. Pa ću opet reći konkretne primjere. Postoji čovjek koji je glavni urednik Sportskih novosti, Robert Šola, rođen u selu Grabovica, mojoj župi mojih roditelja i moj rođak. Odričem ga se javno kao rođaka u devetom pokoljenju, ne znam u kojem je pokoljenju, odričem ga se jer on je sramota i Grabovice i onoga kraja i mog roda i poroda, znači odričem ga se. Znači godinama on, jer je frajer bolesno ambiciozan i čovjek je isfanatizirani navijač Hajduka i on je član neformalni do duše i udruge Naš Hajduk i član najužeg vodstva kluba. Izanalizirajte mu sve tekstove. On apsolutno sa rukovodstvom najužim Hajduka vodi politiku kluba i njihov je PR glavni. Znači čovjek kao urednik, to nikad nije bilo u povijesti. Čovjek piše 90% tekstova u Hajduku. I to sve tekstova koga treba smijeniti, koga treba dovesti, ode u užem rukovodstvu Hajduka, kad igrači odu besramno ili po niskim cijenama ili na neki ružan način, on to pretvori kao uspjeh Hajduka i sve druge denuncira koji bi mogli eventualno naštetiti Hajduku. I gledaj ti sada, taj Šola postaje ekskluzivni izvjestitelj svih događanja u Dinamu. Pa kako? Jer mu Antolić i njegova djevojka dostavljaju ekskluzive. Jer su ga kupili. Inače, imam 5 agenata koji su bili kod mene u Međugorju, koji su rekli da su mu dali i davali novce za objavljivanje tekstova koji su odgovarali njima i njihovim klijentima. Šola Robert uzima novac. I siguran sam da ako dođe do sudskog procesa da ti ljudi neće zanijekat što su mi rekli, a rekli su mi, a ja sve iščitavam jer znam da je doduše i nas tražio kao klub da damo novce Sportskim novostima jer da ćemo imati onda neka povlaštenja pisanja i tako dalje i tako dalje, jer da bi svoju poziciju gradio kod vlasnika Hanza Medije i da bi ga oni postavili kao urednika Sportskih novosti. By the way, da bi smijenili tadašnjeg urednika Sportskih novosti Marija Zorka, koji je gle slučajno čovjek koji živi u Zagrebu, dinamovac, i zna više o sportu od Štole puta 100. Ali su te jake moći Hajdukove smijenile Zorka, postavili Šolu koji uzima pare i koji ne da ljudima da rade normalno posao. Pitajte Juricu Radića i ove dopisnike u Splitu. Glava im je ovakva, ne mogu doći na red pisati tekstove, jer Šola piše tekstove o Hajduku. Sada u Dinamu piše Olivari, piše Jurišić, piše Antolić, piše Jerujanović, piše Krušelj, piše bilo, ali vrlo strateške, one gdje treba Dinamo uništiti i vrišti sa naslovnice juče. Zločinačka mafija. Onda, juče čitam na portalu sinoć, kaj je, šta vi mislite državna sportska inspekcija? Pa čiji ste vi? Pa kaj je, idite u Dinamo, rušite Dinamo tamo. Pa sportska inspekcija nema nikakve veze sa radom skupštine, to je upravno pitanje i ne znam šta sve ne.
Ali ti, Šola, pozivaš. Ti, mamu ti onu pokvarenu. I tebi, Antoliću, izdajniće! Koji se povezuješ sa onima koji ruše, koji su naši deklarirani neprijatelji. Primjer dva. To đubre napiše sedmorici hrvatskih novinara, govorimo o Antoliću. O tome kako je teret Dinama Ademi. Jer naravno Ademi je lider u slačionici, Ademi je vođa u slačionici, Ademi je Dinamova ikona. Prošlost, sadašnjost i budućnost. Međutim, u njegovoj bolesnoj glavi, nakon one neke utakmice protiv Milana, kad smo fasovali 4 komada, on odluči da je trenutak i napiše sedmorici novinara kako bi bilo dobro da problematiziraju pitanje Ademija i da bi bilo dobro da Ademija ode iz Dinama. Novinari to odbiju provesti, ali ne napišu o tome ništa. Jer ih on drži za jaja. Jer im on daje informacije iz Dinama. On ih puni. I oni ne objave to, ne žele sudjelovati, imaju ipak nekog obraza i vide da to nije u redu prema Ademiju. Ne objave, ali on nađe kanal, sluše preko koga? Preko Indeksa, koji je smrtni neprijatelj Dinama. Znači, koji ništa ne radi 20 godina od kad postoji Indeks, glavna fora im je da ruši Dinamo. I sve što je hrvatsko. I poveže se tamo, ima Goran Đulić, vaš bivši kolega, novinar, iz Telesporta. Inače, vijećnik stranke iz općine Trnje, koji je samozvani savjetnik gradske vlasti grada Zagreba. Goran Đulić. I s kojim se Antolić povezao, jer on u politici kao ima upliv, on je njemu kontakt sa gradskom politikom, on njemu servira oko stadiona priče i tako dalje, on ga poveže sa Vicom Karinom u Indeksu i oni u Indeksu imate sad svaki dan Indeks informacije iz Dinama i Indeks objavi to što ovi 7 novinara nisu htjeli objaviti, da Ademi da neka ide da sam sebe umirovi i da se stavi na klub. To je djelo Antolića. Znači, uvezuje Šolu, koji je veći Hajdukovac nego cijelo vodstvo Hajduka. Dostavlja njemu iz kluba podatke, dostavlja putem Naglića Krušelju, koji je jedan od najvećih neprijatelja Dinama, podatke, i odjedanput Krušelj, koji nije napisao zadnjih 10 godina 5 tekstova o Dinamu, uvijek negativnih, odjedanput svaki dan Krušelj pumpa da se sruši Dinama. Jer oni su opsjednuti, zajednički cilj. Oni su se povezali, kad je to tako moderno, to zločinačko udruženje, oni su se povezali u zločinačko udruženje da sruše Dinamo. Ja sam taj koji sam sva zločinačka udruženja porušio i stavio u službu hrvatskog nogometa i spasio hrvatski nogomet od trenutka kad ga je trebala preuzeti hrvatska mafija. Poznata skupština, nećete razbojnici. I od tada je naš nogomet otišao u nebo. Danas ima jedno čestito, zdravo rukovodstvo, transparentno rukovodstvo i bili smo u 4 godine drugi i treći na svijetu. To je moja ostavština. Naravno da je to Dalić, naravno da je to kapetan Modrić i svi igrači, naravno da su to Kustići, članovi izvršnog odbora, članovi skupštine u nogometnom savezu, djelatnici hrvatskih klubova, igrači, treneri i tako dalje. Ja sam bio vođa, ja sam bio spiritus movens razvoja modernog hrvatskog nogometa. Nisam se vratio na razoruživanje sa Jugoslavijom jer sam ubio 5 ljudi koji su to radili. Nisam se bavio osnivanjem, organizacijom utakmice Amerika-Hrvatska, u tome sam sudjelovao. Nisam se vraćao na to da prvu hrvatsku ligu sam ja sudjelovao u 5 ljudi kad smo geografski rekli ovdje idemo Varaždin, ovdje idemo Međumurje, ovdje idemo Istra, ovdje idemo Dubrovnik i tako dalje i tako dalje. Ja sam sudjelovao u svim najvažnijim odlukama otkad je Hrvatske države za razvoj hrvatskog nogometa. Pitajte ljude u Hrvatskoj nogometnom savezu da li zovem. Nikad nikoga. Nikad nikoga ja nazovem,
Možda bi nabrojao sad radi prave istine dva čovjeka da nazovem periodično kad im nešto trebam čestitati. Čak im ne čestitam, a zaslužuju čestitke. Jer ovo što su oni napravili, to je čudo. Od hibridnih terena, od vara, od rezultata, od to da nam Bišćan vodi tako uspješno mladu reprezentaciju. Pa to je kolosalno čudo, srce mi je ovako. Šta da izovem? Pitajte ih, uopće se ne čujemo. Pa i s ovima najsretniji bi bio da sada iz ove skupštine da se sazove, da se tamo ljudi dogovore, da izaberu novo vodstvo kluba, ovako ili onako na zadovoljstvo svih i da me nikad niko više niti ne nazove, niti ne pita, niti ništa, pa jer ja sam umoran. Ja sam umoran, ljudi, ja hodam tu po Kravici, po Ljubuškom, po Čapljini, po Grudama, po Širokom, po Stocu, po ne znam što sve ne. I onda ljudi s kamiona, sa benzinske pumpe, iz crkve, mamiću, bogati, šta je ovo, šta se radi ovo, hoće biti dobro, šta će biti s našim Dinamom. Nemojte me ljudi više pitati, dajte mi vratite identitet, dajte da živim bez ičega, bez, ne mogu to izdržati. Ali mi je žao. Ne mogu biti miran i ne mogu gledat kako se uništava ono što smo krvavo sagradili. I namjesto da odemo taj korak dalje, da budemo stalno dio evropske elite, da budemo u Ligi prvaka svake godine, pogotovo 2024. Da budemo proizvodnja i bazen svih tih mladih nogometaša i lokomotiva hrvatskog nogometa, daj Bože, sa svim drugim klubovima, da nam reprezentacija stalno osvjetlava obraz kao što to radi i da nam osvjetla budućnost. To je moja misija, to je ono zašto sam ja tu među vama. I da vam kažem sad jednu stvar, iako sam završio, kako taj Antolić funkcionira. Već sam vam opisao kako šalje prijave na sve institucije, kako naš Dinamo, naš nadzorni odbor, našu skupštinu, naše zaposlenike kriminalizira, kako ih prijavljuje policijskoj upravi Zagrebačkoj u Hanjslovu, bilo protiv predsjednice Vlatke, bilo protiv predsjednika nadzornog odbora Rožića, bilo pored trenera Mijača, protiv trenerice Tamare Despot i drugih. Pa to ljudi, to prijatelji moji iz Dinama. Pa dajte, šta je vama tamo nabava, računovodstvo, sportski sektor, marketing, PR? Pa uzmite vi dobri ljudi, vi, moji tate, mame, braća i sestra ispod dole stadiona. Pa dajte, recite dosta, ne dajte biti maltretirani, čuvajte svoja radna mjesta, čuvajte ono što smo vi i ja sagradili. Ne mogu se ja boriti odavde iz Mostara, iz Međugorja. Ja imam previše svojih problema, ja 10% sam fokusiran na sebe, 90% sam sve ove godine bio fokusiran na Dinamo. Samo da idemo naprijed. Pa nisi ti Antoliću doveo Ljubičića, nisi ti doveo Drmića, nisi ti doveo Josipa Boška Šutala, nisi ti doveo Bočkaja. Ma nisi ti Antoliću prodao Franjića, nisi ti prodao Majera, nisi ti prodao Guardiola, Olma, Jakića i tako dalje. Pa ti nemaš pojma o tome u životu. Dajte ljudi, uzmite sudbinu kluba u svoje ruke. Uzmite. Ne znam šta je s tobom Vlatka, predsjednica uprave. Pa ti si s menom bila suradnica 22 godine. Ti, Amra Peternal, došla si s menom prije 22 godine. Pa kako možete to gledati da pred vašim očima taj razbojnik vas sve plaši, terorizira i uništava? Dignite glavu ako imate malo obraza ili pokupite prnje svoje i odite iz kluba. Nemojte raditi za takvog zločinca. Jer to je takva mafija. Takva mafija. Postoji čovjek, šef organiziranog kriminala u toj policijskoj upravi Zagrebačkoj. Zove se Goran Krznarić. Ili Goran Ivanović, kako god hoćete. Jer jedno i drugo mu je prezime koje koristi po potrebi. Ovisno šta mu se sviđa, da li da se dopadne Srbima ili Hrvacima. Čovjek je muž od vlasnice Hanza Medije. Tata se okreće, juče mu je bio rođendan. Ja mu čestitam rođendan Marijanu, mom prijatelju Hanžekoviću. Čekaj me, Marijane, da slavimo i moje i tvoje rođendane u budućnosti. Ali šta si ostavio ovdje na zemlji, ja mislim da se okrećeš gore u raju. Jer je taj Antolić povezo to zlo, znači toga Krznarića, policiju u Hanjslovoj koji po
svaka dva dana idu službenici Dinama na nekakav informativni razgovor u Heinzlovu, kao da smo Corleone ili kao da smo, ne znam, meksička mafija. Sve to on radi i naravno povezao se sa tim Šolom u sportskima, u Jutarnjom sa Krušeljom, sve to pod njenim mudrim vodstvom i njenog muža i ruše nam i uništavaju klub. I tome treba jasno i glasno reći dosta. I zadnje, ako imate i malo obraza, poštenja, bila je skupština 12.12. koju ste vi sazvali, koja je održana. Što će se dogoditi ili se neće dogoditi, gotovo sam siguran da će biti poništena. Ne sumnjam da ste tamo našli izdajnike, jude i ljude koje interesira da Dinamo propadne i da ta skupština će biti proglašena nevažećem, iako je održana, odglasano, potpuno normalna skupština sa većim ili manjim decibelima i tako dalje, ali ste dobili zahtjev 45 skupštinara za sazivanje izvanredne skupštine. Izvolite to napraviti čim prije, obavite razgovor unutar kluba, donesite odluke i dajte da naš Dinamo živi onako kako su sanjali generacije naše koje su umrle ili koje su još žive ili koje će se roditi. Dinamo ima pravo da pronosi slavu zagrebačkog i hrvatskog nogometa. Hvala svima koji me žele slušati. Hvala svima koji mi daju priliku, evo i vama ovdje, da doprem do mojih bivših djelatnika, mojih braća i sestara s kojima sam se bacao na glavu, kad se sjetim kako sam hodao po stadionu, kako sam svaku travku gledao, znaju to ljudi tamo zaposleni, kako smo ispijali pive, kako smo se veselili da nam je negdje teren broj 4 ili teren broj 3 neki bolji, kako smo korner zastavicu napravili novi. Sjećam se, krenuli smo u jednom trenutku u obnovu stadiona jer nismo mogli dobiti više licencu, nismo mogli igrati. I ja sam jedan dan došao, rekao, ma idemo one stolice izmijeniti na sjevernoj tribini. Isuse, Josipe i Mario, oni su složili tada kaznenu prijavu protiv čovjeka koji nam je nabavio stolice. Čovjek nabavio stolice po najjeftinijoj cijeni na svijetu, stolice, smiješno, to je bio predmet USKOK-a, DORH-a, svega, naravno, nikad od toga ništa nije bilo. Ali šteta je nesaglediva, kao i danas za tog čovjeka, jer ga se stalno apostrofira kao čovjeka koji je napravio neko kazneno djelo nabavljajući stolice za Dinamo. Od tih stolica sam ja sjedio jedno 3 mjeseca i napravio sam onoga funkcionalnog i lijepog labuda. Nije ono najružniji stadion na svijetu. Ono je stadion sa dušom. Ono je stadion i naših roditelja i djedova i nas koji smo danas suvremenici koji živimo. Naravno da bi nam trebao novi stadion, ali to je neka druga tema. Ali smo mi onaj stadion 20 miliona eura koji smo stvorili moji vredni suradnici i ja. Mi smo uložili u onaj stadion da bi on mogao primiti i igrati Ligu prvaka. I napravili i grijanje, i napravili igralište, i napravili tribine, i sve tribine i tako dalje. I napravili hotel, napravili teretane, napravili kapelicu Svetog Josipa. Sve u tom ambijentu da bi se ipak koliko toliko lijepo osjećali. I zamisli ti sada, taj policajac, bivši, rastura nam klub pored zdravih očiju. Nažalost, tata moj, predsjednik, ima 87 godina, potpuno je neumoćan, potpuno iskorištavaju tu njegovu slabost i te njegove godine. Napravili su ruglo od kluba i od njega pod njegovim vodstvom. Imate te dve moje prijateljice, članice uprave, predsjednicu Vlatku Peras i Amru Peternel, koje bježe glavom bez obzira iz kluba jer ne mogu izdržati taj teror. Svaki dan je neko od njih ili na bolovanju ili na putu negdje da sačekaju situaciju kad se nešto promijeniti. I sad vi nemate upravu, nemate predsjednika kluba, ignorirate nadzorni odbor, ignorirate skupštinu, ali klub funkcionira jer mi imamo Antolića koji je ušao u savez sa trenerom Čačićem i oni će sada voditi naš Dinamo. Ako je to sudbina, ja sam upozorio nebrojeno puta i privatno i ovako, evo sada javno, meni je savjest mirna. Moj klub ostavljam u situaciji kad nije dužan jednu kunu, kad je na prvom mjestu, kad je osvojio 16 trofeja,
kad je hrvatska reprezentacija bila u 4 godine druga i treća na svijetu, ja sam svoje ambicije, snove izrealizirao. Ja sam sportski i nogometno izrealiziran čovjek. Ja nemam nikakvih potreba. Laži su objede. Zamisli majku ti jebo svoju u 7. pokoljenju Antoliću. Pa đubre jedno, kako te nije sram da u prijavi kaznenoj, nepismenoj, napisanoj pričaš i rugaš se 49 uglednih ljudi, građana Zagreba, Dinama, naše skupštine, i ti kažeš da su se oni uvezali u zločinačko udruženje, jer da bi ja iz Dinama uzeo sebi 50 miliona eura. Pa majku ti jebem u pičku, svašta sam radio u životu, ja sam uspješan čovjek, pa nisam David Copperfield. Reci mi, molim te, kako bi ja to uzeo iz Dinama 5 kuna, a ne 50 miliona eura? Daj mi pokaži to, molim te, možda ću razmisliti. Smeće jedno ljudsko, prokle dan kad su te moje oči ugledale i kad sam ti dao priliku da napraviš ovo što si napravio od našeg kluba. Hvala vam svima i oprostite na ovim izrazima, oprostite na ovome. Ja sam samo jedan čovjek, jer nekad kad se skroz civilizirano akademski obrađate, onda ste kamilica, onda to nije registrirano, onda to nikog ne interesira. Naravno da majka je nešto što je uzvišeno, da nije lijepo. Oni koji su dobronamjerni, oni koji su pošteni, pa i oni koji nisu, evo ja im se ispričavam, to nisu lijepe riječi ili nije lijepa riječ. Ali ne znam kako bi više vapaj izrekao, spasite Dinamo, čuvajte Dinamo, nemojte tom luđaku dozvoliti da ga uništava. Dinamu treba svježa krv. Ja sam, zamislite, moram to još reći, iako smo završili presicu. Kaže predsjednik Barišić na sastanku koji je pod utjecajem Kreše Antolića napravio sa članovima radne zajednice Dinama, ali koji su isto vrijeme i članovi skupštine Dinama. I sad naravno da bi ih se preplašilo, da bi im se mobingiralo. Jel te, ja nisam došao tu, jel da vas ja borim se za glasove, vi imate svoje glave, razmislite o tome, ali to se ponovi jedno 50 puta. Znaš ono, kak ti ja lijepo ti kažem, onda te nokautiram, ne? I uglavnom, na tom sastanku gdje legenda kluba, znajući istinu i zaprepašten onim čemu se govori, pita Marijan Vlah 5 puta predsjednika Barišića. Pa predsjedniče Barišiću, hoćete li mi odgovoriti? I opet 5 puta ga pita, da vi hoćete reći, jer tu tezu stalno provlačite, da sa Zdravkom Mamić se niti komunicira, niti smije komunicirati nakon pravomoćne presude, da li je to stvarno istina da vi niste imali i niko iz kluba kontakt sa Zdravkom Mamićem? Jer Vlak zna da je istina drugačija. I kažem mu mrtav hladan predsjednik da je to istina. Predsjednik nije lažao, ali je lagao tad ko pas. Njega su izludili. Čovjek je bio 2 puta u Banja Luci s menom. To u ovoj kaznenoj takozvanoj prijavi Antolići piše. Ali ne kaže da je i on bio u Banja Luci. Piše u novembru 21. godine je uprava odbila prijedlog da se za sportskog direktora imenuje Romeo Jozak. Prvo, Antoliću i svi ostali, operite usta kad izgovarate časno ime Romeo Jozak. Romeo Jozak je najbolji trenutno sportski radnik na svijetu, Hrvat. Trenutno je na funkciji direktora razvoja nogometa Saudijske Arabije. Inače, Jozak je onaj čovjek koji je bio, koji je stvorio ovu modernu školu, Dinamo omladinsku školu. I mi tada na Banja Luci, ja sam zajedno sa njima dogovorio da se vidimo u Banja Luci, ja sam njima došao u Banja Luku da im bude bliže, i ja sam njima rekao, slušajte, ako vi ne dovedete neko za sportski sektor, to nismo Zoran i ja smo u Bosni i Hercegovini. Morate dovesti nekoga i ojačati se, otići Dinamo k vragu. I tada predsjednik i predsjednica Vlatka Perez i Ambra kažu, pa naravno mi smo odmah za Jozaka. Antolić kaže, ja sam protiv. Pazite, pored živog predsjednika, pored žive predsjednice uprave, on kaže, ja sam protiv.
i predsjednik uzme slušalicu i nazove u Saudijsku Arabiju Jozaka i kaže: Romeo, evo mi smo tu bili sa našim Zdravkom, svi vas puno pozdravljamo, kako ste, ovo ono, dobro došli u naš klub, čekamo vas na funkciji sportskog direktora. Novembar 21. godine, ja sam presuđen pravomoćno u 3. mjesecu 21. Bio sam sad, prije 3 mjeseca ili koliko, 2 mogu dan izvaditi, kad sam bio ponovo u Banja Luci sa predsjednikom i sa predsjednicom uprave i sa... Pa mi smo prijatelji. Pa ovo mi je tata, ovo su mi prijateljice, jebem ti Miša, pa bile su mi oba dve tajnice. Pa zašto se ne bi viđali? Zašto se ne bi viđali? Šta je? Pa da se ne viđamo, pa onda je to izdaje. Znači, dok sam bio s njima su me volili, kad čovjeku treba pomoć, kad čovjeku treba ljubavi, kad čovjeku treba pažnja, kad treba podrška, pa normalno da mi pitaju: Zdravko, kako si, šta radiš, jel treba nešto tvoje djeci, jel treba tebi, jel treba otići na grob tvog tate da svijeće upalimo, da svijeće zamijenimo, da ga očistimo. Pa to su oni radili. Pa zašto ne bi razgovarali o našem Dinamu? Ali ne možete reći i zanijekat da se viđate s menom i da ste me zvali. Naravno i ja vas, ali puno puta više svi ljudi iz kluba mene nego ja njih. Pa čemu to? Pa od čega se mi to stidimo? Pa ja sam s tim ljudima stvarao taj Dinamo. Imam danas takvu presudu kakvu imam, ona je politički motivirana, svi znaju. I kad smo kod toga, vidiš, dobro je da nisam završio. To je izmišljeni proces, politički motiviran, da se mene eliminira iz nogometa i iz Dinama. Međutim, on ide kako ide i ja sam danas pravosnažno presuđena osoba. To je fakt. Moja supruga je platila tu presuđenu štetu 52 miliona kuna. Ako se sjećate, kad je USKOK išao, podizao optužnicu, onda je rekao: podižemo optužnicu ne za utaju poreza, ne za pranje novca, nego jer je Mamić neovlašteno iznio novac iz Dinama. Sad je taj Mamić koji je neovlašteno iznio novac iz Dinama presuđen i supruga tog Mamića koji je neovlašteno iznio iz Dinama plaća 52 miliona kuna. Pa zašto je taj novac nije u Dinamu? Zašto ti, Antoliću, Spodobo i svi vi tamo koji držite lojtre Antoliću, zašto se ne borite da taj novac koji je Dinamov, on je Dinamov, pustite vi fore i što se ve, niste se pojavili i tako dalje. Skupština je donesla odluku da nije Dinamo oštećen, da Mamić nije oštetio Dinamo. To je donesla skupština odluke. Ali zašto sada uprava ne traži od države da taj novac se vrati Dinamo? Jer on nije niti od Vlade Republike Hrvatske, niti od Sabora, niti od INE, niti od Plive, niti od NK Osijeka, niti od NK Hajduka. On je novac od nogometnog kluba Dinama. Izvolite vratiti novac Dinamu i borite se da Dinamu dođe novac. I sada, s obzirom da je moj drugi proces izvjestan, u kojem se također tereti oštećenje Dinama, izvolite se prijaviti u procesu i tražite, ukoliko ja budem presuđen, tražite obeštećenje. Jer to je novac Dinamov. To nije novac ničiji nego Dinamov. Ja to tražim od vas, ja vas molim. E, ali time se ne bavite, đubrad jedna. Jer ste okupirani, odnosno ne đubrad u množini, samo je jedno đubre. To je Antolić. Neki mu više drže lojtru, a neki se jadno ne snalaze. Ali nadam se da čestiti ljudi, one moje tete dole koje peru rublje, ja vas zovem prijateljice moje, one moje stričeke s traktorima, vilama i lopatama koji ste vredno uređivali i uređujete naš stadion da bi tamo živjeli. One vredne ljude u omladinskoj školi, one vredne ljude u radnoj zajednici. Ma brate, potpišite, napravite odluku, donesite odluku, nećemo da nas taj čovjek više vodi, pa vi na to imate pravo 100 puta više, tamo ima 30, ljudi koji rade 30-40 godina. Pa neće Antolić u grob oterat vaše obitelji i naš Dinamo.
Nemojte mu to dozvoliti. Evo ga, hvala. Ovo će vam dobro doći za ove malo nakladne ove slike. Ajde malo da popijem vode. I još jedan put isprika za one prostote.